Sve je u redu, ja sam to provjerila. Čujemo se, imam stranku. Oprostite što ste čekali. Nema veze. Dakle, kako vam mogu pomoći? Trebam novi namještaj za stan. Moja supruga je pronašla sve što nam treba, problem je jedino cijena. I onda sam se sjetio svoje police osiguranja. Dobro pamtite, ako je plaćate dovoljno dugo, možete dobiti kredit po njoj. Koliki? Glavnica i kamate zajedno ne smiju biti veće od otkupne vrijednosti. Biće dovoljno. A kamata? 8%. 50% bolje od svega što su mi do sada ponudili. A rok? 5 godina pod uvjetom da polica ne ističe ranije. Jamci? Ne trebamo ih. Dogovorili smo se. Namještaj je vaš, a životno osiguranje netaknuto.